što je velik dio mora i oceana svijeta neistražen, ne možemo ni znati što sve živi u dubinama. Nakon tsunamija 2011. mnoga čudna i nevjerovatna bića bila su nasukana na plaže Japana i Amerike. Osim toga, imamo još par nevjerovatnih bića i predmeta koje nisu posljedica prirodne katastrofe, već možda ljudske intervencije. Tabi TV vam predstavlja 10 jezivih morskih bića otkrivenih nakon tsunamija. U vrijeme tsunamija, vjerovatno najopasnije područje bilo je Fukushima nuklearna elektrana. Između potresa koji je bio popraćen snažnim valovima, ova elektrana je doživjela nuklearnu nesreću i ljudi su morali evakuirati područje. Međutim, morske životinje nisu mogle evakuirati i izgleda kako su se zbog ove nesreće mnoge ribe pretvorile u ribe mutante. Na ovoj slici vidimo čovjeka koji je ulovio ovu ribu ogromne glave, bez zuba, te manjeg tijela. Ovo biće nikada prije nije otkriveno te se pretpostavlja da je posljedica nuklearne radijacije. Nakon tsunamija u 2011. jedan od preživjelih uspio je uslikati fotografiju ove neidentificirane mase na plaži. Izgledala je kao nekakva vrsta kita, no ljudi su se bojali približiti se. Ljudi su pretpostavili da je to kit ili salo raspadajućeg kita preostalo nakon katastrofe. Bilo kako bilo, izgleda poprilično odvratno. Nakon ove katastrofe nije bilo rijetko pronaći zastrašujuće ribe na zapadnoj obali Amerike. Na slici vidimo čovjeka koji je pronašao jedno takvo biće. Ova jako jeziva jednooka jegulja definitivno uljeva strah u kosti. Da li je njen izgled rezultat mutacije izazvane nuklearnom katastrofom ili samim intenzitetom valova tsunamija, možemo samo pretpostaviti. Nekoliko dana nakon tsunamija, u ožujku 2011. pojavile su se slike ovog nevjerojatno bizarnog bića na internetu. Ljudi koji su objavili slike tvrde kako je more donijelo ovo misteriozno biće na kopno. Kad dobro pogledamo, izgleda kao nekakva kombinacija konja ili psa sa ovim ogromnim zubima i ljuskama ribe. Iako mnogi ljudi misle da ovo nije stvarna životinja, već krivotvorina, definitivno je izbezumila sve prolaznike. U ovom vrlo jezivom videu možemo vidjeti nekakvo bijelo biće kako skače u krošnju drveta te natrag u vodu, kako bi na kraju skočilo u zrak i nestalo, kao da pokušava pobjeći od tsunamija. Kao što vidimo, kvaliteta videa nije najbolja, pa mnogi spekuliraju što bi to moglo biti. Duh, riba ili možda plastična vrećica. Prosudite sami. Prije nego što nastavite, molim vas da date ovom videu jedan like i tako pokažete koliko vam se sviđa video. Na ovim slikama vidimo opustošen japanski grad nakon tsunamija, srušene zgrade, preokrenuta vozila i ceste zatrpane svim i svačim. Ova strašna riba je jedna od životinja koja se našla na kopnu. Ljudi koji su prolazili sigurno nisu očekivali vidjeti nešto ovakvo u gradu. Čini se kao nekakva vrsta morskog psa ili manjeg kita. Bilo što bilo, zasigurno jeziv prizor. I samo zamislite kako i gdje sa nečim ovakvim. Ovo ogromno oko je zasigurno bilo jeziv prizor za čovjeka koji ga je pronašao. Gino Covaci šetao je plažom u Fort Lauderdale u Floridi kad je pronašao ovo oko. U istraživačkom institutu za morske životinje zaključili su da je ovo oko ribe sabljarke, iako je poprilične veličine. U nekim slučajevima sabljarke mogu narasti čak do 650 kila. Još se ne zna sa 100% sigurnošću je li bila sabljarka ili nešto drugo. Ovo je još jedna slika koja se pojavila na internetu nakon tsunamija. Izgleda kao kombinacija beluga kita i morskog psa. Ovo biće izgleda toliko zastrašujuće da bi svakoga tko ga vidi uhvatila jeza. Naprosto nevjerovatno. Ako je ovo stvarna životinja, a izgleda dosta uvjerljivo, onda stvarno ni ne slutimo što sve danas živi na dnu oceana. Ovaj ogromni Lego čovječuljak zove se Ego Leonard i uporno se pojavljuje na plažama diljem svijeta. Što biste vi pomislili kad biste našli jednog ovakvog Lego čovjeka? Naime, radi se o djelu jednog nizozemskog umjetnika zvanog Ego Leonard, koji na ovaj način promovira sebe kao umjetnika ili nekakvu dublju poruku u koju vjeruje. Definitivno smiješan i nevjerojatan prizor.
Ove ogromne lignje nasukale su plaže Kalifornije 2011. Bilo je to doslovno stotine tijela lignja na plažama San Clemente i Oceanside. Svi prolaznici definitivno su bili iznenađeni i možda malo prestrašeni, no ribari sa ove Newport plaže su bili presretni ovim ulovom. Ova vrsta zvana je Humboldtova lignja i obično živi u dubinama oceana, te je rijetkost uopće pronaći jednu ovakvu. No očigledno je taj dan bilo drugačije. Jedna ribarska ekipa uspjela je uloviti, to jest sakupiti, čak 990 ovakvih jumbo lignja. Ako vam se svidio ovaj video, dajte nam jedan like, ostavite koji komentar i pretplatite se na Tabi TV za još ovakvih videa. I hvala na gledanju.